Pripravna molitva. Čudotvorna Gospe Sinjska, puni pouzdanja u Tvoju majčinsku ljubav, želimo pobožno obaviti ovu devetnicu. Svojim molitvama iskazujemo čast i zahvalnost Tebi na slavu Bogu. Utječemo Ti se za zagovor i nebesku pomoć u svojim nevoljama. Tvoju milost nismo zavrijedili zbog svojih grijeha, ali Tvoja nas majčinska dobrota potiče na kajanje i učvršćuje vjeru da nam Tvoj božanski Sin i Otac nebeski oprašta naše grijehe i da nas prima kao svoju ljubljenu djecu. Ti nam, moćna kraljice neba i zemlje, isprosi od Boga zaštitu od zla i svih životnih nezgoda. Daj da ustrajemo u vjeri i dobrim dijelima. U današnjoj Ti pobožnosti iznosimo svoju posebnu nakanu. Neka svatko prikaže osobnu nakanu. Ako je volja Božja, usliši nas, Majko od milosti. Zahvaljivat ćemo Ti do kraja svoga života, častiti Tvoju svetu sliku i Tvoje sveto ime na slavu presvetoga trojstva, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Izmolimo tri zdravo Marije, molitva. Dobra Gospe Sinjska, tko bi mogao nabrojiti sve milosti koje si po svojoj svetoj slici udijelila svojim pobožnim štovateljima. Mnogobrojni Tvoji štovatelji zahvalno govore o milostima koje su primili na Tvoj majčinski zagovor. I mi dolazimo Tebi isplakati svoju bol, prikazati svoje patnje i preporučiti sebe, sve svoje mile i drage i sav svijet. Hvala Ti za Tvoj majčinski pogled pun ljubavi. Hvala Ti za Tvoje majčinsko razumijevanje i svesrdnu pomoć. Tvoje je majčinsko srce najvjernija slika Isusova srca. Slavna djevice, ovaj svijet nisi napustila kao ostala Adamova djeca, već se Tvoja ljubav sjedinila s Božjom i ponijela Te sa zemlje u nebo. Isprosi nam živu ljubav prema kraljevstvu Božjem ovdje na zemlji i onom na nebesima. Amen. Izmolimo tri zdravo Marije i jedan slava Otcu. Moli za nas, čudotvorna Gospe Sinjska, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, koji si po čudotvornoj slici svoje majke u Sinju pokazao spasiteljsku snagu svoje ljubavi, učini nas dostojnima da nju, svoju nebesku majku, iskreno ljubimo i po njezinu zagovoru k Tebi jednom dođemo, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.